pa ako se kad može reagirati, onda su to nakon ovakvih pobjeda. Tako da uopšte ne razmišljamo o tome da bi moglo biti umora. Kad krene takvi rezultati, onda igračima vrlo lagano se regenerirati i žele čim prije novu utakmicu. Tako i ovu. Svjesni smo svega, svjesni smo kakav smo posao napravili u zadnja 2 do 3 tjedna. Došli smo u situaciju da 2 kola prije kraja možemo teoretski riješiti ostanak u ligi, što da nam je neko ponudio prije 2 tjedna, rekli bi da nije normalan, ali mi nismo normalni jer smo si to priuštili i stvarno sam ponosan na dečke kako su reagirali pod strašnim pritiskom rezultata, odradili su sve na najbolji mogući način, postali smo prava kompaktna ekipa, agresivna, očekujem takvu ekipu i sutra u Puli, sigurno da je domaćin pod većim pritiskom od nas i mislim da mi to moramo iskoristiti.